Veliki pozdrav ekipa i dobrodošli u novu epizodu kod Private Molestera. Rascal Practice je tu pred nama, vjerujem da ste vi odigrali već. Ja isto jesam, ali evo nažalost nisam završio do kraja. Zapravo ovo je practice. Po meni ovo su trebali staviti prije samog challenge-a, tako da možemo malo vježbati sa Rascals. I onda su trebali staviti challenge-a. Sad ovdje je practice bez veze nakon samog challenge-a. Nadam se da ste osvojili challenge, ali... Nakon samog challenge-a nema smisla ovo stavljati, jedino ako sad opet nešto bude, a ne vjerujem da će uskoro biti, možda bude nekakav challenge, ali ne vjerujem da će biti Rascals, ali možda stave na nekakav draft ili nešto ponovno. Ovdje imamo Arena Chest, da vidimo, zapravo Rascals Chest Arena 12, 750 gemova. Ovdje je zagarantirana jedna, mislim, chance of one legendary card, ovdje piše dolje. Sad nisam siguran koliko je zagarantirano, ali idemo provjeriti. Mi ćemo uzeti ovaj jedan chest. 1800 golda, Rascals, ok, super. Vidio sam da broj 1, ne, zapravo ne, danas ne, nego neki dan sam vidio da broj 1 u svijetu koristi Rascals. A to je sa Graveyard dekom, ako se ne varam. Ovdje imamo 50 i bit će legendarna kartica, ljudi moji, to će biti puta 8 ovdje klon. Nadam se da neće biti Spark, jer Spark je stalno dobivan, znači Supercell me voli, ali ovaj put će biti Graveyard, odlično, 8 od 4. Ovdje legi kartica sasvim dovoljno, 750 gemova košta, možemo i kupiti ovaj svih 5 komada, ali nećemo, ovdje smo već uzeli cijeli ovaj offer. Ja inače sad igram da sa Hog Mortar dekom, bit će ladder push svakako, ali sutra uključite se, sutra 21. u 6 sati će biti live stream. Počinje Clash Royale Nations Cup, igraće, ja ću pokušati prenositi i Hrvatsku i Srbiju i Crnu Goru, nažalost Bosna, Makedonija i ove ostale države se nisu, ne znam šta je bilo, ali očigledno da nisu imali kapetane ili nešto je tamo bilo, ima stvarno ovaj age restriction, ali svakako u 6 sati će biti live stream. Evo i probat ćemo se Sparkijem i Minerom, sviđa mi se evo ovaj dek, jako je brz, to je prva stvar, ali sa druge strane vjerujem da će biti zanimljivo. Ovdje čak imamo jednog viewera, dobro sine, ja ću ovdje ovako Ice Spirit odmah staviti. Ok, on će Gianta, ja ću odmah Sparkija. Da ćemo ovako. Odlično. Super. Ok. Ajmo ovako miner. On ima jako dobru. Ovdje ćemo morati se riješiti. Bomber puno tenka. Odnosno roka po ovom giantu. To je super za nas. Mislim da ćemo se gianta riješiti. Hoćemo, super. Odlično. Sad imamo Sparkija. Sviđa mi se ovaj dek, nije loše, dosta je brz. A sa druge strane Sparkija jako, jako rijetko da igram. Jedno ako mi ga da na draftu ili negdje. Mislim da će on ovdje... Ok. Ovako ćemo ići. On je ovdje. On ima apsolutno sve kartice, ima i Zap i Fireball, sve ima protiv nas, to je tako kad igrate protiv Supercella, definitivno jedna od najgorih stvari što se može desiti jest ta da Supercell uvijek to i napravi. Igrate jedan deck, on vam da 10 drugih, ovdje ćemo ovako. Da ću ovdje probat garce još postaviti. On je, nije u range'u Fireball, ali uskoro će biti. Sviđa mi se, stvarno mi se sviđa ovaj deck, moram priznat.
Uh-huh. Ovdje ćemo imati hitac. Ovako, idemo Rascals. On pokušava ovdje da nam uništi Sparky, ali ne idemo baš... on će log... Mislim da kasni sa logom, da li će ovo biti odlično, 5 sekundi do kraja i GG ovo, u stvari može, ne mogao je iskoristiti Fireball, ali nije više imao good game, ćemo mu dati ovdje, evo plaći sine. Nije loši deck, moram priznati, ali ovdje trebamo još jako puno pobjeda da bi uopće došli do nekakvih... Do završetka ovog challenge-a, ono što želim vam reći je to da možda ovaj deck nije najbolji za 3 crown, ali svakako je zanimljiv. Ja ću ovdje staviti Goblin Gang iza skroz. Ok, on će peku. Ako on sad ima zep, onda nema smisla igrati Sparkija više. Odlično, ovdje smo se obranili. Da li će ovdje Sparky roknuti jedan put, taj Sparky da... Skoro Sparky jedan put je imao hitac, ali ništa. Idemo odmah ovdje sa Ice Spiritom i Minerom. Ovo bi kao trebao biti neki Zep bait deck, ali nisam ti sam siguran koliko je. Vidjet ćemo Sparkyja. Ćemo garce, odlični garci, on je malo prebrzo postavio ovaj, ali nema veze. Garci su savršen counter kartica za... Op, sa malo. Za peku, naravno. Ovdje će biti hitac, odlično, well played. Ovdje smo dobili čak i well played, to je super. Znači ovdje odmah Minera je staviti. Miner jako loše postavljen. Ovdje sam mogao i ovaj, ali dobro, ne vezi. On sad kreće. Ovako ćemo Ice Spirit. Goblin Gang. Miner. Wow. Nemoguće da su ovi pali. Ok, super. Ovdje ćemo Ice Spirit, on ima jako zanimljiv deck, moram priznat. Ovdje ćemo ovako. Rascals. Skeleton Barrel. Možda se ne bi trebali braniti, možda bi trebali ići u napad. Iskreno. Ali idemo sad ovako odigrat kako je. Ok. 10 sekundi do kraja. Što on još ima? On ima, ok, ima 3 mask. Ima ovaj. Ja mislim da smo se mi obranili, ovdje well played, good game. Opet idemo 1 po 1, nažalost tako je. Mislim da ovaj lik Ed Esports, nisam siguran koliko lik ima trofeja, ali mislim da je neki dobar. Samo da vidimo, poznat mi je klan, nekako mi negdje 4760, trenutno sada je, da vidimo koliko ima 5,5, pa nije nešto posebno. Ali dobro, idemo dalje. Šnitat, jako mi se sviđa ovaj deck, tako da ga neću još uvijek mijenjati. Ovdje imamo die, odnosno umri. Muški, tu mu fali još muški, ali dobro, nema veze. Idemo sa Ice Spiritom na desnu stranu, naravno, da vidimo šta on ima. Ok, ovdje ćemo razdvojiti Goblin Gang. Nažalost, nemam minera, to mi je najveća stavka ovoga. Sad tek manje dolazi. Odlično, sa minerom smo se riješili pumpe, ali već ona pumpa jako puno. Ok.
dobro smo se ovdje obranili. Jako dobro. On je isto napravio solidan damage na ovoj strani. Ja ću morati ovdje ići sa Skeleton Barrel. Ovdje ćemo Minera lijevo. Odličan Miner. Da li će biti još hitac? Neće biti niti jedan hitac, ali Minera smo odlično odigrali. Ovdje smo pumpu razvalili na lijevoj strani. Šta ćemo sad? Ovdje ćemo ovako, Rascals. Ovdje ćemo Goblin Gang kasni. I to jako puno kasni. Ali dobro, preživjeli su i Goblin Gang. Znači, ja Spark je još nisam niti pokazao, ako se ne varam, nisam sad više ni siguran koliko igramo. Ali nisam pokazao, barem mislim. On će ovdje moći ići sa Minerom. Miner, imamo Garce, tako da to pokrivamo. Ja ću ovdje Skeleton Barrel. Ok. Ništa, ovdje ćemo Bombera staviti. Ovdje ćemo Garce. Ok. Trebao sam na drugu stranu ići, ovdje ćemo ići Skeleton na ovu. Ok. Nije loše za sad, ne izgleda loše, ali nekako kao da nema prostora za pobjedu. Sad ćemo tek vidjeti, nažalost nisam niti jednom Sparkija iskoristio. To je moja najveća mana. Ok, evo Sparky sada. Sparky će roknuti ovdje, to je super. On ima i Zep. On ima i Zep, da vidimo, ovdje ćemo ovako ić. Onda idemo ovako, on će tri maska postaviti, ako se ne varam. Ne, neće, ide sa Rascals, dobro. Da li ćemo ovdje stići riješiti? Da, hoćemo, ali Zep nije iskoristio on, nevjerojatno. Ovdje ćemo ovako. I kakva pobjeda, ljudi, na lijevoj strani. Ja uopće nisam gledao lijevu stranu, tako da smo ga ovdje razvalili. On je išao u Miner, Bandit na desnu stranu. Jedna kula je pala, tako da sasvim dovoljno. Ovo će biti dosta, dosta dugačak video. 17 tek krunica. Ne znam s kojim ste stvarno dekom igrali, mene zanima. Vjerujem da ako igrate tank dekove tipa golem ili nešto slično, da će biti puno lakše osvojiti dvije ili tri krune. Ovdje kasni malo. On je ovdje jako dobro odigrao. On je ovdje jako dobro odigrao. Mi ćemo ovdje sad ići Skeleton Barrel. On je razdvojio ovdje. Možda je to loše za njega. Ok. Da, definitivno loše za njega. On je pokušao nešto napraviti. On dok tenka, ovaj Rascal, veliki njihov. Uopće ne znam, neko je pitao kako se prevodi Rascals na ovaj. Nisam pogledao sad točan prijevod. Ali jako zanimljivo pitanje u svakom slučaju. Ovdje Miner jako puno damage-a odnosi na ovoj strani. Da vidimo ovdje, loše postavljeno. Trebao sam dolje desno postaviti, a ne gore. Ali svejedno idemo sa Skeleton Barrel, idemo sa Garcima. Da vidimo ovdje da li može Gar doći. On ovdje kasni. On ovdje pada kula. Chunky Rice ode ovdje. Ok, on ovdje pokušava nešto. Ja ću ovdje Bombera ponovo staviti. Možda sam trebao Rascal staviti, ali dobro, nema veze. Ovdje ekipa se smije kod mene. Hvala kogod me podržavao. Ovdje ćemo Rascals. Rascals dobri. On će imati jako brz cycle kada bude vrijeme. Ja ću ovdje ovako odmah Sparkija. Morao sam mu uništiti ovaj.
ovdje ćemo High Spirit, lijeva strana, ne znam šta će on sa lijevom stranom, to mene isključivo zanima. Opet je krivo odigrao. Odlično, odlično ovdje, hu, bum, beba, ovdje će, da li ovdje imamo 3 crown, da li ovdje imamo 3 crown, napokon sa ovim dekom imamo 3 crown, ja mislim da je to to, ipak neće biti dugačak video, bum, bebica, Chunky Rice pada, 3 krune, ace, easy, nije bilo teško, ali s druge strane, po meni ovo je sasvim solidan dek, 3 krune, da vidimo ovdje 20, napokon užasni, užasne nagrade i to je to što smo mi dobili, znači nikakav čest smeće od ovog special eventa, ali nema veze, idemo dalje da vidimo šta kaže ovdje. Znači, otvorili smo ovdje, ipak je bila legendarna kartica u jednom klipu, nisam siguran, ne možemo više sad pogledati, ali možete premotati koje dek, odnosno dva deka sam igrao, ovaj drugi je sasvim bio solidan, ali vjerujem da ste vi već ovaj special event, zapravo nije challenge, nego special event riješili. To je bilo to, ekipa, za ovu epizodu, nadam se da ste uživali i naravno nemojte zaboraviti sutra u 6 sati live stream, počinje svjetsko prvenstvo u Clash Royale. Do sljedeće epizode live streama, zdravo!